Iz Evanđelja po Marku. U ono vrijeme Ivan reče Isusu, učitelju, vidje smo jednoga kako u tvoje ime izgoni zloduhe. Mi smo mu branili jer ne ide s nama. A Isus reče, ne branite mu, jer nitko ne može učiniti nešto silno u moje ime, pa me ubrzo zatim pogrditi. Tko nije protiv nas, za nas je.